Dragan Čović i Milorad Dodik jasno su naznačili sličnost u svojim politikama, te su tom prilikom iznijeli i slične kritike na račun Bakira Izetbegovića i njegovog neuspjeha prilikom podnošenja zahtjeva za reviziju presude protiv Srbije. Ako se želi stabilnost u Bosni i Hercegovini, niko ne smije odlučivati u ime drugih, istakao je Dodik. Do te mjere smo uzurpirali ili zlopotrebili svoje ovlasti kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, predsjedništvo Bosne i Hercegovine, da smo u ime jednog naroda, jedne stranke ili jedne osobe pokušali izigrati i svoj narod, ali i druga dva naroda, mislim konkretno na bošnjački, skrivajući informacije međunarodnih institucija od institucija u Bosni i Hercegovini, pokušajući se predstavljati da može se u ime, kažem još jednom, jedne osobe ili jednog pojedinca, odnosno stranke, ići u komunikaciju na međunarodnom planu i time napraviti jednu nesagledivu štetu. Što se bar mene tiče, Bakir Izetbegović, kad se bude osvrtalo za par mjeseci i gledalo taj problem, je napravio korisnu stvar, jer je zloupotrebom ovlaštenja spriječio da u budućnosti bilo kakva priča te vrste može da se desi. Bošnjački politički vrh je u posljednjih 20 godina bio prvak u degradiranju Bosne i Hercegovine. Uvijek mi je smetalo kada se vršila identifikacija Bakira Izetbegovića sa Bosnom i Hercegovinom, što on naravno nije, kazao je predsjednik RS-a. Bakir Izetbegović je izgubio svoj kapital, nestalo mu je međunarodne podrške, te je potrebno da se stvari u Bosni i Hercegovini rješavaju vraćanjem na izborni Dayton, a degradacije moraju biti ispravljene, tvrdi Dodik, naglašavajući da Bosna i Hercegovina, čak i ako se raspadne, ne smije ući u nasilje.